Hrvatski političar jedan od prvaka stranke prava Eugen Kvaternik bezbroj se puta djelujući u saboru i u javnom životu uvjerio kako se sloboda i nezavisnost hrvatskog naroda u Austro-Ugarskoj monarhiji ne mogu postići mirnim putem, pa ni raspravama sa saborske govornice. Stoga je smatrao kako se politički otpor austrijskoj i mađarskoj hegemoniji treba usmjeriti u oružanu borbu za potpuno nacionalno oslobođenje. To je bilo polazište s kojeg je Kvaternik krenuo u podizanje Rakovičke bune 8. listopada 1871. Dan uoči ustanka, u Bročancu su zavjerenici sastavili privremenu narodnu hrvatsku vladu na čelu s Kvaternikom. Sutradan u Rakovici pučanstvu su uputili proglas u kojemu se kaže da su sve žive sile naroda upravljene na oslobođenje ispod švapsko-mađarskog ropstva. Zahtijevaju jednakost pred zakonom, općinsku samoupravu i slobodu vjeroispovijesti. Uz pobunjenike je pristalo nekoliko stotina graničara, a uskoro im se pridružilo stanovništvo 5 sela iz okolice Rakovice. Austrijska vojska brzo je reagirala pomno prateći akcije i pokrete ustanika. Već 3. dana, 11. listopada 1871. jaka carska krajiška vojska opkolila je pobunjenike i u krvi ugušila otpor. Pojavili su se izdajnici, pa je glavnim vođama pobune, Kvaterniku, Bahu i Rakijašu, postavljena zasjeda. Poginuli su u pokušaju probijanja prema turskoj granici. Prijeki sud izrekao je 10 smrtnih presuda koje su i izvršene. Neuspjeh Rakovičke bune imao je veoma teške posljedice za stranku prava. Zabranjeno je stranačko glasilo Hrvatska, a stranački vođe, među kojima i Anton Starčević, zatvoreni su. Eugen Kvaternik bio je najprije pokopan u blizini Rakovice, gdje mu je podignut ovaj spomenik. Godine 1921. njegove posmrtne ostatke dala je Družba braće Hrvatskog zmaja prenijeti u Zagrebačku katedralu, gdje hrvatski narod odaje poštovanje i drugim svojim velikanima. Svojom martirijskom smrću Eugen Kvaternik presudno je utjecao na daljnji razvitak svenarodnog otpora tuđinskoj hegemoniji.